Kad pričamo o Žepču, imali smo političke probleme i dvojne institucije. Imali smo rat, tragedije i devastirane objekte. I plus još morali smo misliti o razvoju i od čega će narod živjeti. I sve smo faktički to rješavali uporedo. Moglo se snage i napravo se jedan ljudski, jedan hrabra odluka donesena da se zajednički taj spomenik gradi i on je podržan od većine stanovnika na području općine Žepče i svima je drago što on postoji, a onda je to evo odjeknulo i kod mnogih i domaćih institucija, a i međunarodnih organizacija koji dolaze, uvjeravaju se da to ima. Prva faza je urađena, ona je bez ikakvih vjerskih, nacionalnih i drugih obilježja. Jednostavno, ako bi nešto drugo uradili, ne bi taj spomenik pokazivao ovo što jesmo mi. Mi smo samo civilne žrtve rata.